najavio da će jedna od prvih odluka njegove vlade biti skidanje imuniteta svim članovima vlade, jer da nema nikakve potrebe da članovi vlade imaju bilo kakav imunitet, da je to relikt nekakvih prošlih vremena. To se još nije dogodilo. Evo, očekujem, a to molim i vas kao medije, da postavite pitanje premijeru Plenkoviću, ako smatra da je Grlić Radovan u ovom slučaju čist, hoće li mu skinuti imunitet kako bi se kazneni progon protiv njega mogao nastaviti i hoće li skinuti imunitet svim članovima svoje vlade, što je najavio prije 2 godine. Tko odlučuje o skidanju imuniteta? Vlada sama? Vlada. Da, vlada donosi odluku. Dakle, na sjednici vlade, ne mora biti na samom početku, ali može u ovom zatvorenom dijelu sjednice vlade, vlada može odlučiti odbija li taj zahtjev ili prihvaća, odnosno mora odlučiti, jer je čovjek podnio zahtjev, moraju donijeti nekakvu odluku. Što ste rekli, kad je podnio zahtjev? Pa prije nekih 10 ili možda čak više dana, ne znam točno koji je datum. A vlada se uopće nije očitovala, niti da kaže neće. Vlada se na to ne očituje, ali ne samo to, postavite pitanje premijeru zašto oko ovog slučaja ne odgovara na dopise pučke pravobraniteljice. Dakle, pučka pravobraniteljica je tražila da se vlada očituje, premijer Plenković, odnosno Zvonimir Frka Petešić, kao predstojnik ureda, ne odgovaraju na dopise ne gospodina Sabljaka, nego čak ni pučke pravobraniteljice.